A u Puli sinoć pravi svjetleći spektakl. Osvjetljene su 100-metarske dizalice brodogradilišta Uljanik. Gradu su tako osigurale novu, atraktivnu noćnu vizuru, a sve u sklopu festivala Vizualija. Na pulskom trgu Portarata mnogobrojni Puljani stigli su na svjetlosni spektakl. Otvorili su ga svjetleći bubnjari. Pulski forum je naelektriziran. A zatim je zvonik katedrale promijenio vizure i to zahvaljujući 3D mapping projekciji. Lijepo je, jako dobro. Mislim, ko je smislio i sjetio se nešto novo. Super je, atraktivno, vizualno, dobro, super je. A onda trenutak koji se očekivao cijelu večer, osvjetljeno je svih 8 dizalica pulskoga brodogradilišta. Jedinstveni projekt, prvi put u svijetu, osvjetljene su dizalice brodogradilišta koje je u funkciji. Obzirom da jako puno radim i putujem po cijelom svijetu i da sam se nagledao jako puno impresivnih svjetlosnih instalacija, mislim da ova zaslužuje zaista da stane nas na kartu svijeta. Dizalice će od sada svjetliti svakoga dana, a na blagdane u posebnim scenografijama. S obzirom na to da mogu zabljesnuti u 16.000 nijansi i da su dizalice pomične, mogućnosti su vizura bezbrojne.